opće se uvijek promatra kroz pojedinačno. Pojedinačno ga boji emocijama i tako dalje, to je sve skupa. Ali svi mi znamo, jedan dio svog života ja sam predavao u srednjoj školi. Imao sam prilike 500 učenika i svakog dana jedan od učenika je mogao ispričati sličnu priču. I u Zagrebu danas možete snimiti ovakvih priča, neovisno o brakovima vješanim ili nevješanim, desetine ovakvih priča. I evo još blago, dakle priča u kojima neko tuče nekoga, probada nožem, puca pištoljem, gasi opuške, što sve opet statistike pokazuju. Drugim riječima, možda ovo i nije najbolja priča koja bi ukazivala na cijelu prošlost ovih 10-12 godina koju smo mi prošli. Ali tu je predsjednik Mesić rekao, takva politika. Treba jasno reći kad je počelo stvaranje zla. Ajmo recimo se držati onih zakona termodinamike da nešto iz ničega ne nastaje. Nešto je godinama moralo stvarati negativne energije. Koje su to negativne energije godinama stvarane, od kada? Kad je počela nepravda? Nepravda je počela davno na ovim prostorima. Počinje berlinskim kongresima, podjelama, stalnim petljanjem unutra, nastavlja se nekakvom diktaturom kralja Aleksandra, nastavlja se kroz Drugi svjetski rat i silnim podjelama i nastavlja se u socijalističkoj, komunističkoj Jugoslaviji silnom količinom zločina nad narodima i nad pojedincima, nad razvojem i tako dalje. To jednog trenutka rodi toliku količinu negativnih energija od u ovom trenutku najviše srpske, četničke, prije svega intelektualnog dijela. Srbija je do ovdje, gdje je bio koji Srbin tu je, dakle od Garašanina preko svega stvara se jedna ideologija društva koja nema pravdu u svom temelju. Ima jednu ideologijsku, lažnu svijest o svojim pravima nad drugima i kad se onda jedan narod koji je napadnut brani ovakvih stvari, ovo je grozno, ali ovo je sitnica u odnosu na ono što sam se ja i što je se bilo tko je u tom ratu bio nagledao kao izrazita posljedica dugotrajnog zločina na ovim prostorima.